Zao Shang Hao, točnije Frano, to ti znači dobro jutro na kineskom, dobro jutro iz Rijeke, 5 stupnjeva jutro su u našem gradu, onako uz buru, nešto malo i hladnije, pa smo se odlučili skloniti unutra, u zatvoreni prostor, na cestama sve u redu, dežurne službe javljaju kako nema značajnijih intervencija tijekom noći. Došli smo u prostore kluba mladih učiti kineski, baš kao što smo se i pozdravili, i to zahvaljujući sveučilištu u Zagrebu i klubu mladih koji će ovdje održavati tečaj. Kažu, budućnost je znati strane jezike, znamo mi svi engleski ponajviše, no to nije ni prvi ni drugi jezik po broju govornika u svijetu, ispred njega španjolski, a zatim kineski, 14% svjetske populacije ga govori. Znamo je iz kluba mladih danas Bojan Kurelić, dobro jutro. Dobro jutro svima. Dakle, organizirate ovaj tečaj, je li on za početnike? Znači, mi koji ne znamo apsolutno ništa možemo doći ovdje i u 3 mjeseca naučiti puno. Znači, klub mladih Rijeka i Savez udruga mladih Primorsko-goranske županije sklopile su jedan ugovor ili savez sa Konfucijem institutom sveučilišta u Zagrebu, gdje smo osigurali besplatan tečaj za početnike kineskog jezika. Tako da, evo, sad tečaj nam kreću, nam prijave su krenule već i juče, traju do sutra i tečaj kreće već u ponedjeljak. Čuli smo jednu zanimljivu vijest ovako dok smo se pripremali, da će predavačice biti mlade kineskinje. Tako je, znači tečaj se radi sa izvornim govornicima, Jenny i Lucy, kako su ima, evo, proeuropska nekako njihova. A kineska? E, to je malo teže za izgovoriti. Znači, Jenny i Lucy su, evo, već tu u Rijeci nekako 2-3 mjeseca, pripremaju se, birokraciju smo odradili i, evo, u ponedjeljak krećemo sa tečajima. Tečaj je besplatan, mogu vas pronaći, dakle, ovdje u ulici Erazma Barčića, a interes, pretpostavljam, velik. Interes je golem, imali smo stvarno veliki broj prijava, imamo samo 45 mjesta za nove polaznike. Tečaj traje nekih 70 sati i nakon toga se dobiva potvrda o završetku jednog stupnja, nakon toga možete ili nastaviti ili se upisuju nove grupe, tako da ćemo imati otprilike svaka 3 mjeseca nove upise. Za sada je stvarno interes jako velik, imali smo preko 300 prijava, proces je bio, odnosno odabir je bio po sistemu najbržeg prsta, pa sad ko se najbrže prijavio je ušao, znači nekakvih 45 polaznika. Kako vama ide kineski? Za sada jako loše, ali porazumijevamo se na engleskom odlično sa profesoricama. Tako. Onda preporučujem i vama i meni ovaj tečaj, hvala vam lijepa. Hvala vama. Dođite na tečaj kineskog u klub mladih Rijeka, ovdje u ulici Erazma Barčića. Toliko od nas, mi ćemo ostati u školama, u učenju. U sljedećem javljanju vodimo vas na dan otvorenih vrata u Riječkoj Valdorfskoj školi. Toliko od nas za sada i lijep pozdrav. Dobro jutro još jednom, da. U Riječkoj Valdorfskoj školi se nalazi, malo smo tiše ovog jutra, vidite, traje nastava, ali traje i dan otvorenih vrata prve i jedine Valdorfske škole u Rijeci, gdje su, kao što vidite, došli i mnogi roditelji vidjeti program. Među njima gospođa Tamara, dobro jutro. Dobro jutro. Što vas je potaklo da istražite program koji nudi Valdorfska škola? Dijete mi je predškolac, školski obveznik. Trenutno je na katu ispod u Valdorfskom vrtiću kojim smo zaista oduševljeni. Ja trenutno istražujem koje su mogućnosti alternativnog školovanja u Hrvatskoj. Nažalost, u Rijeci postoji samo ova Valdorfska škola. Ja sam sama prošla kroz sustav pred puno godina do duše, ali jedini nekakav zaključak do kojeg sam došla je da sustav ubija kreativnost i volju za učenjem kod djece. Pa me zanima je li ovdje isto tako ili nešto sasvim drugačije. Hvala vam lijepa i mi ćemo to istražiti. Pitat ćemo profesoricu. Ovdje se nalazimo u prvom razredu. S nama je Marinka Špodnjak. Dobro vam jutro. Dobro jutro. Dakle, vi potičete kreativan rad i kroz ove radionice, dakle, izrađivanja lutaka, zbog čega su one bitne? Da. To nisu samo radionice, to je i sadržaj isto i redovne nastave i projekata. Izrada lutaka je važna jer djeca mogu vidjeti kako može nastati nešto lijepo i nešto što oni vole. Lutke su tu još važne jer se njima mogu raditi lutkarske predstave, a u lutkarskim predstavama sve se vidi što se događa, događa se sporo, čuju djeca priču i to omogućuje njima da imaju trenutke tišine u gledanju, u slušanju i u tim trenucima tišine i onog što oni promatraju, unutra oni mogu imati svoje slike, mogu imati svoje ideje što će napraviti. Toga inače danas jako nema puno jer smo mnogo ubrzani i samo smo u vizualno i ovo. I unutrašnje slike, unutrašnje predužbe je ono što razvija
individualitet djeteta i svakako imaju prilike vidjeti kako nastaje, kako se stvara. Hvala vam lijepa. A što će još biti na danima, odnosno na danu otvorenih vrata i koji je program koji počinje sljedećeg tjedna? Reći će nam ravnateljica Gordana Brzaj. Dobro jutro. Dakle, što još se još može vidjeti danas i sljedećeg? To je zapravo početak jednog dvotjednog razdoblja gdje će biti puno radionica. Između ostalog, sljedeći tjedan su i predbilježbe za prvi razred, kako i u drugim školama, tako i u našoj. A počinje i mala Valdorfska škola namijenjena i predškolcima, ali isto tako i djeci prvog razreda cijele Rijeke. Hvala vam lijepa i s ovim pozivom iz Riječke Valdorfske škole opraštamo se od vas za ovo jutro. Lijep pozdrav.